Dobar dan svima i hvala vam što ste došli. Danas smo tu sa našim volonterima, članovima Mosta, skupljamo potpise za našu inicijativu da vratimo Europsku uniju kršćanskim korijenima. Ta inicijativa je strahovito važna za sve one zakone, danas zakonodavne akte koje se donose u Europskoj uniji. Zašto? Mi trebamo u Europskoj uniji imati zajednički vrijednosni okvir. Mi se ne trebamo sramiti svojih korijena, svoje kršćanske baštine. Mi želimo da kršćanska baština uđe u temeljne osnivačke ugovore Europske unije, kako bi se upravo na tim izvorima stvarale zajedničke politike i da bi naši ljudi mogli živjeti bolje. Možda vam se neće činiti to povezano sa ovim mjestom gdje smo danas. Mi smo danas na Trešnjevačkom placu i kada pogledate cijene koje danas imamo u odnosu prije 3 godine, netko će reći da je to zbog eura, jeste dijelom, da je to zbog inflacije, i to je točno. Ali isto tako točno da su cijene naših proizvoda koje možete uzeti danas na Trešnjevačkom placu strahovito rasle zbog suludih zelenih politika koje provodi Europska unija. U trenutku, ako se kršćanska baština upiše u temeljne ugovore Europske unije, onda je to temelj na kojem se grade zajedničke politike, pa od tog trenutka centar politika će biti čovjek. A neće biti suludi aktivizam koji vam govori da mi trebamo zapustiti naša polja, da ljudi ne trebaju živjeti u ruralnom području, da je sasvim dovoljno da na njima raste trava i šikara, jer mi kao čuvamo svoj planet. Dok mi čuvamo na takav način planet, dok doslovno tjeramo u bankrot poljoprivrednike, dok ih opterećujemo tonama birokracije, namećemo visoke cijene zelene energije, u istom tom trenutku neke druge zemlje proizvode poljoprivredne proizvode po ekstremno nižim cijenama. Šta se događa? Događa vam se rast ovakvih cijena. A ovo vam je sve napravila Europska unija kroz zajedničku poljoprivrednu politiku potpuno usklađenu sa zelenim planom. I oni planiraju već u kratčem roku smanjiti za 20% proizvodnju poljoprivrednih proizvoda. Jesu cijene poljoprivrednih proizvoda toliko niske da ih se treba smanjiti? Jesu možda loše kvalitete? Jel možda ljudi žele manje jesti? Sva tri odgovora su ne. Pa iz kojeg razloga to onda radi Europska unija? Ti čovjeka u njegov centar vratiti Europsku uniju njezinim korijenima. Iz tog razloga pozivam apsolutno sve građane. Prvo da daju potpis našoj inicijativi, da zaštitimo Europsku uniju, da je vratimo ondje gdje ona pripada, da stvorimo zajednički vrijednosni okvir, a nakon toga i pozivam sve da izađu 9.6. na europarlamentarne izbore, da daju glas Mostu i partnerima, jer ovo je ono za što ćemo se mi zalagati u Europskoj uniji, u Europskom parlamentu.